koji je počeo još i za vrijeme prethodne vlasti. Budući da je inicijativa stomatološkog fakulteta išla prema izmjenama tog prostornog plana, odnosno detaljnog prostornog plana, i u tom smislu je sada postignut, koliko sam informiran, jedan kompromis gdje bi ipak bio realiziran taj prolaz. Sjetit ćete se da je prolaz kroz blok bio ključni element za izglasavanje takozvanog javnog interesa, na temelju kojeg je HOTO grupa dobila iznimku od pravila koje je GUP propisivao, prema kojima taj projekt nije bio moguć. Znači, moguće bio jedino ako je iznimka javni interes, a javni interes je bio definiran sa prolazom kroz blok koji na kraju se nikad nije realizirao. Tako da u tom smislu je dobro, rekao bi, da se taj na kraju prolaz ipak realizira, i u tom smislu je napravljen kompromis nekakav sa stomatološkim fakultetom. I dalje je proces u izradi, ne treba, to nije još nije pošto gotovo, ali mislim da, budući da je Vijeće gradskih četvrti Donji grad dalo suglasnost da na predloženi smjer izmjena, mislim da to ide u dobrom smjeru. A gdje bi trebalo i kuda prolaziti zapravo taj, recimo, u svemu sudeći, tu će profitirati jedino trgovački centar, ovdje će zapravo ljudi prolaziti kroz trgovine i tako, u javnom interesu o tom pričamo. Pa mislim da je, ponavljam, s obzirom na vidite koja je politika gradske vlasti, širiti pješke zone, širiti prostore za pješake, i u tom smislu sigurno je bolje da postoji prolaz kroz blok nego da on ne postoji. Uostalom, na temelju tog prolaza kroz blok je javni interes izglasala gradska skupština, na temelju kojeg je cijeli projekt realiziran. Tako da ovdje na neki način se samo završava ono što se obećalo, napraviti od strane prethodne vlasti, a to ova vlast ispravlja.